Evo, današnja tribina studenti, profesori protiv novih zakona treba ima za svrhu dakle razmotriti implikacije triju novih zakona koji trebaju zamijeniti jedan stari zakon koji je ovoga u sebi sadržavao što će ova buduća tri podijeliti na tri različita zakona. Radi se o Zakonu o znanosti, Zakonu o sveučilištu i Zakonu o visokom obrazovanju, kao što vjerojatno već znate. Ja nemam što posebno ovoga govoriti. Naši izlagači su profesor Nevin Jovanović sa odsjeka za klasičnu filologiju i Mario Kikaš, student, oboje su članovi sindikata Akademska solidarnost. Govorit ću redoslijedom kojim sam najavio i naravno nakon izlaganja imat ćemo vremena za pitanja i diskusiju, pa se nemojte ljubiti pitati što vas zanima. Izvolite. Hvala. Kolegice i kolege, prvo samo jedna obavijest. Kao član sindikata moram vas upozoriti da na ulazu stoji kolegica Đurđica koja vam može dati pristupnicu da ju ispunite i da se u sindikatu članite po mogućnosti nakon ovog izlaganja. Ono što ću ja u ovo kratko vrijeme reći i pokušati mi izložiti neće biti toliko raščlamba zakona, jer za to sam vam nešto priredio kako se radi o jednoj dosta kompliciranoj situaciji. Napravio sam usporedbu dvaju nacrta, dakle i verzije zakona iz listopada 2010. i verzije iz travnja 2011. I ta usporedba se nalazi na mjestu koje možete pronaći ako napravite kao što sam ja napravio, dakle ako Google pitate gdje se je ova kombinacija, dakle ta opis se iz nekog razloga se ovaj wiki tako zove Akademska solidarnost. Dakle, tamo ćete naći usporedbu iz članka u članak što je promijenjeno formalno, što je promijenjeno u formulacijama ovoga teksta. Međutim, moram vam reći da je intencija zakona ostala ista, oni jesu, ja nisam pravnik, ali imam dojam da su ovi zakoni pažljivije i vjerojatno nešto bolje napisani. Međutim, što se tim zakonima želi postići, kako se želi preoblikovati hrvatski znanstveni prostor, o tome ću sada nešto reći. S tim da ću ja govoriti o ovome dijelu koji se odnosi na znanost i na sveučilište kao znanstvenu ustanovu. Dok će kolega Kikaš reći više o tome kako će ove promjene zakona oblikovati studentski svijet, dakle svijet studiranja, dijelom ćemo se nužno presjecati u ovome što govorimo, ali vidjet ćete kako je. Dakle, može nam se činiti da ovo što ću ja govoriti, to nema izravne veze sa studentima, ali zapravo ono će, to što ja govorim, odredit će čime će se baviti znanstvenici, bilo da su profesori na sveučilištu ili da su znanstvenici u nekom institutu. Čime će se oni baviti, čime ćete se vi baviti jednog dana, ako odlučite baviti se znanstvenim radom nakon što diplomirate ili nakon što doktorirate, dakle kako će taj znanstveni svijet izgledati i što se od njega želi dobiti. Ako ste slušali što se, dakle ako ste slušali što je ministarstvo i koje su se riječi spominjali u ovih nekoliko posljednjih dana, možda ste čuli ovakve riječi.
Svaka od tih riječi sama po sebi jako lijepo zvuči. Izvrsnost, mobilnost, odgovornost, kompetitivnost. Samo što vi znate, kao što ja znam, da stvari nisu toliko jednostavne da se mogu sažeti u četiri riječi, i kad pokušamo sažeti poruku nekog zakona i nekog sustava u četiri riječi, prvo nužno ćemo moći razumijevati različite stvari pod tih četiri riječi, a drugo, možda stvari nisu tako jednostavne. Što bi trebalo značiti i kako mjeriti izvrsnost u znanstvenom radu? Autori zakona nastupaju kao da se to samo po sebi razumije i zaista razumije se na jednoj razini, a to je ona statistička razina. Dakle, razine u kojoj možemo vidjeti kako se ponašamo ne mi kao skup pojedinaca, nego kako se ponašamo kao nekakav zadružni organizam koji nešto radi, nešto proizvodi. Onda to što sam ja lošiji, a vi ste bolji, to se sve nekako zglajha, zato što vas i mene ima ne 10, ne 100, nego 1000 ili 10.000 ili 100.000. Dakle, ovaj sustav želi upravljati tom cjelinom od nekoliko tisuća, ima 5000 znanstvenika na koje će ovaj sustav utjecati. Što znači mobilnost? Zašto je ona dobra sama po sebi? Dobra je na prvi pogled zato što ja, koji sam završio ovdje fakultet, imam priliku otići nekomu van i vidjeti kako se vani stvari rade. Ideja je prosvjetiteljska. Oni koji žive u jednoj maloj, zaostaloj, zagušljivoj sredini, uskoj varoši među uskim ljudima, otići će u Pariz da na Seni vide što se radi kada dobri ljudi počnu nešto raditi, kada imaju novaca i kada imaju mogućnosti raditi ono što je važno. Jer nisam ciničan i to je zaista donekle istina. Međutim, može li se ovaj sustav o kojem sam govorio, ovaj koji obuhvaća tisuće i tisuće ljudi, da li će on zaista garantirati, dakle, da li će tu ta mobilnost biti takva vrijednost po sebi, ili se ona onda svodi na nekakav ritual ili čak na ritualnu riječ. Ali postoji još jedna vrsta mobilnosti, a ta mobilnost je ova. Ako sam ja počeo raditi na Sveučilištu u Zagrebu, iako sam ja doktorirao na Sveučilištu u Zagrebu, i onda ako meni kažu, nakon što sam doktorirao, da za mene, nažalost, na Sveučilištu u Zagrebu nema mjesta, onda ću se ja okrenuti oko sebe i pitati tko mi nudi nešto. Ili recimo, ako ja radim na Sveučilištu u Zagrebu, ako ja jesam priznat znanstvenik i poznati svjetski stručnjak, onda ću jednoga lijepog dana dobiti u namirisanoj kuverti ponudu. Hoćete li doći na sveučilište XY, mi vam nudimo plaću toliko i toliko. I ja ću naravno reći, hoću. I otići tamo gdje je trava zelenija, gdje mi nude veću plaću, gdje ću imati manje nastave i gdje će moje kvalitete biti priznate. Sve je to lijepo, ja ne znam zašto se vi smijete, jer ja, tu je moja dužnost je samo da budem dobar. I onda će jednog dana takva kuverta doći. Odgovornost. Apsolutno. Za to što smo mi danas ovdje, to što ova zgrada postoji, znači da su naši roditelji i moji i vaši od svega što su radili izdvajali jedan dio, nisu potrošili niti na sebe, niti na mene, niti na vas, nego su to potrošili da bi ova država izgradila sveučilište u Zagrebu, da bi izgradila filozofski fakultet, da bi izgradila ove klupe i da biste vi mogli ovdje sjediti bez obzira jeste li se rodili u Prepuštovcu ili ste se rodili u urbanoj vili u Gračanima. Dakle, zato što su u jednom času u ovome društvu ljudi imali ideju da obrazovanje mora biti dostupno svima, odlučili su izdvajati dio svojih sredstava i naravno naša dužnost je da ta sredstva odgovorno troši. Nemam nikakvih primjera, to je svijet u kojem bih ja htio živjeti. Ali kad otvorim novine, onda vidim da ta ista država
koja traži od mene da odgovorno trošim ta sredstva, sama baš nije odgovorno gospodarila sredstvima. I vidim nekako da se tih 300.000 nezaposlenih nije stvorilo samo od sebe i nemam baš dojam da su oni koji su pisali zakone, oni koji su upravljali sustavom sudstva između ostalog, nemam dojam da oni sami nisu neodgovorni, da ne snose nikakvu odgovornost za to što se danas događa. Dakle, odlično, zašto ne dobio, recimo, ovaj jedan mali sustav, tražimo prvo odgovornost od tog malog sustava, ali nije sasvim jednostavno. I napokon, kompetitivnost, konkurentnost, također i to je nešto, to je čarobna riječ. Konkurentnost znači da ja želim biti bolji od vas, kolegice, ili od vas, i zato ću učiniti sve što mogu da budem bolji od vas. Vi naravno želite biti bolji od mene. I opet tako ćete i zajedno ćemo jedan drugoga gurati malo po malo, svatko od nas će biti bolji zato što konkuriramo jedan drugom. Dobro, ali mislim da to mi i ovako radimo. A što će se dogoditi kada to naše konkuriranje se svede na to da sam ja dobio mjesto, a da vi niste dobili radno mjesto, zato što sam ja malo stariji, zato što ja poznajem ljude i ljudi poznaju mene, i ja sam onda imao koga kome telefonirati i reći, pa znaš onaj oglas, jel da, to bi bilo dobro da se razumijemo se, da? I oni su mi rekli, da, razumijemo se. I onda ste se vas drugih 500 prijavilo za to mjesto, a dobio sam ga ja. Ali, to je kompetitivnost. To što sam došao do toga nekim drugim sredstvima, izgleda da to nije bilo ovime predviđeno. Sve se ove vrline mogu izvrnuti u svoju karikaturu, ali o tome ne vidimo tragova razmišljanja u ovim zakonima. Ovi zakoni žive i djeluju u jednom svijetu koji je toliko savršen da stvarni svijet ne uzima u obzir. Evo, prikazat ću vam što ja mislim kako izgleda, kako funkcionira znanost prema autorima ovih zakona. Ovo je znanost. Tu se nešto unutra događa. Nešto u tu znanost ulazi i onda nešto mora izaći van. Što ulazi? Ako ste predstavnik ministarstva, onda ono što ulazi... ono što ulazi su novci. A što mora izaći? Ono što mora izaći... Svi smo gledali profesora Baltazara, su pronalasci. Čemu ti pronalasci služe? I pronalasci služe da bi se otvarala radna mjesta, da bi se mogle raditi tvornice. Primijetimo, dakle ne znamo što se u toj crnoj kutiji događa, ali u toj crnoj kutiji je čarolija. Ako stavimo dovoljno novaca unutra, onda će izaći tvornice kad tad na drugoj strani. Pritom, naravno, cijeli ovaj sustav postoji sam za sebe. Uopće nema situacije, dakle moraju nastati tvornice ako ima dovoljno pronalazaka i moraju nastati pronalasci ako ima novaca. E sad dalje, vidite kako mi možemo djelovati na tu crnu kutiju. Pa, najprije možemo kontrolirati ovu količinu. Jasno nam je svima da imamo ograničenu količinu novaca i jasno nam je da imamo sve manje i manje novaca na raspolaganju. Znači, mi moramo biti sigurni da ako smanjimo količinu novaca, da još uvijek će izlaziti ono što nama treba na drugom kraju. I naravno, mi smo svjesni da u toj crnoj kutiji, koliko god ona nedostupna bila, ipak postoje neki ljudi koje ovako zamišljamo, jer oni radijeluju zajedno. Tako da, dakle, to bi trebali biti, ovi trebali biti zupčanici, ali ovi nisu mi predobrane crtom. I onda jasno nam je što se brže okreće taj stroj, to će više izlaziti pronalazaka van, dakle to će više tvornica nastajati.
A s druge strane, naša ideja je da oni zupčanici koji su loši ili koji su potrgani, da oni izađu van te stvore. Ko nam sad za to treba? Ovo je očito posao za stručnjaka. Jedan majstor mora vaditi te zupčanike i stavljati nove i tako. I zato smo uveli... Zato smo uveli jednog mudrog gospodara koji će kontrolirati to. I taj lik mudrog gospodara pojavljuje se svuda. U znanstvenim institutima taj mudri gospodar je ravnatelj. On ovim zakonom ima, on zapravo, to je pokazalo ovo naš rad u akademskoj solidarnosti, on već sada ima zapravo neograničene ovlasti, ima vrlo velike ovlasti u znanstvenim institutima, ali on će, ta njegova moć biti će još više učvršćena. Na sveučilištima taj mudri gospodar je rektor. Dakle, pazite, rektor, ne dekan, nitko drugi, nego dakle moramo osigurati da ova situacija, ona je zapravo, možda je više možemo usporediti sa piramidom, jer je na vrhu jedan čovjek donosi odluke. Naravno, s pozicije nekoga tko želi osigurati odgovornost za ono što ulazi, to nam je bolje, jer onda kad jedan čovjek odgovara za sve, znamo, ako stvari ne ispadnu dobro, prvi odgovara Neven Jovanović kao ravnatelj toga i toga instituta i on će prvi dobiti ovaj otkaz, recimo. To bi bilo u svijetu u kojem ljudi odgovaraju za svoje djela, u kojem recimo rektori sveučilišta ne mogu reći da se glasalo o nečemu o čemu se nije glasalo na sjednici senata istoga tog sveučilišta. Dakle, u jednom idealnom svijetu nešto tako bi moglo funkcionirati. Samo pitamo se, tko je odlučio da je to najbolji put? Tko je odlučio da je najbolje da sve odluke donosi jedan čovjek ili jedan čovjek potpomognut iskusnim ljudima na koje se može osloniti, bilo da su ti iskusni zato što su mudri, stari, dostojanstveni, ili su iskusni zato što su njegovi prijatelji. Ali tko je to odlučio? Ne znam. Ja vam na to ne znam odgovoriti jer nisam primijetio nikakvu raspravu o tome koji model znanosti u Hrvatskoj odgovara. I ovaj zakon je, što se nas tiče, iskočio iz ministrova uma u punoj ratnoj spremi i donio nam najbolju znanost kakva može postojati na ovaj način. Samo imamo daljnji problem. Rekao sam da ova znanost funkcionira savršeno u jednom savršenom svijetu. Dakle, u svijetu u kojem se ne može dogoditi da iz nekog razloga ovoga nema. Jer mislim, šta ćemo onda? Možemo eventualno prodati ove izume nekamo, nekamo van. Postoji vanjski svijet. Postoji vanjski svijet. Postoji svijet, recimo, u kojem ima jedna država koja ima 311 milijuna stanovnika. Zove se Sjedinjene Američke Države. Ima druga država koja ima 62 milijuna stanovnika. Zove se Velika Britanija. I te Sjedinjene Američke Države, tamo ima 1600 ustanova koje nude četverogodišnji studij, dakle visokoškolskih ustanova, ima ih 1600, a u ovoj Velikoj Britaniji ima 165 ustanova koje tako nešto nude. Razmislimo o ovom odnosu. Dakle, Sjedinjene Američke Države, koje su prva sila u visokom obrazovanju, sudeći po onim listama, po onim rangovima koje objavljuje Times Higher Education Supplement. Dakle, Sjedinjene Države, one su tamo prve. Od njihovih 1600 sveučilišta, među prvih 20 ih je 13. Dakle, od tih 1600, to je 1%, ja sam dobro izračio. Yes. Malo manje. Slično, dakle, sad, što dalje?
Ako smo rekli da je Velika Britanija 10 puta manja po broju sveučilišta i po broju stanovnika, da je 10 puta manja od Sjedinjenih Američkih Država, a da ima 60 milijuna stanovnika, koliko je to Hrvatska? Ona je 10 puta manja od ona je 10 puta manja od Velike Britanije. I kako sad imamo situaciju da stvaramo jedan kompetitivni sustav u kojem će se netko tko je 100 puta manji natjecati s nekim koji je 100 puta veći. Ali pod kojim uvjetima? Pod jednakim uvjetima. Što zapravo znači, sad ću vam reći zašto je to tako, ali praktički, evo, recimo ja sam visok 1,88 m. Znači, netko ili nešto što je 100 puta manje od mene ima otprilike i ovo, to je 1,80 m. Sad je ideja da taj netko koji je 1,80 m. mora izgledati isto kao i ja. Mora, dakle, imati sve ono što imam ja, mora biti isti ja, samo 100 puta manji. Dakle, ideja je da morate, da bismo se natjecali sa slonom, moramo imati isto tako slona, samo 100 puta manje. Ne možemo imati komarca, ne možemo imati skakavca, moramo imati slona. Kod nas moraju vrijediti ista pravila, jer smo ta pravila proglasili boljim europskim praksama. I o tome kako smo ih proglasili, možete nešto vidjeti ako pogledate preambule ovih zakona. Tamo se iznose neke činjenice, međutim one se iznose kao aksiomi. One su same po sebi istinite, istinite su onako kao što je istinito da je 1 plus 1 jednako 2. Spominje se tamo, na primjer, da u Europi postoje dva modela upravljanja sveučilištem. Jedan je model onaj u kojem sveučilištem upravlja sveučilišno vijeće i senat, a drugi je model onaj u kojem sveučilištem upravlja, dakle, rektor, vijeće i senat, a drugi model je onaj kojim upravljaju rektor i sveučilišno vijeće. Jedan se zove binarni zato što su ovi pojedinci, izvršni organi, rektor i vijeće, su predstavljeni senatu koji je neka vrsta zakonodavnog organa, a ovo je drugi model, se zove unitarni. Međutim, u toj preambuli se onda dolazi na jednom trenutku do skoka i kaže se najprije... Odsvajte, da ćemo ono pokazati. Sveučilište radi. Dakle, ideja je da je ova odgovornost sveučilišta osigurana time što sveučilište ima nadzorni odbor, ima neke vanjske ljude koji se brinu za to da sveučilište prvenstveno dobro posluje. Ali što to znači dobro poslovanje jednog sveučilišta? Znači li to da sveučilište dobro zarađuje, da ostvaruje profit? Znači li to da sveučilište vama, studentima, pruža ugodno iskustvo studiranja?
Ili znači to da sveučilište, da je sveučilište mjesto gdje nastavnici i profesori zajedno rade na tome da nešto nauče, da nešto otkriju, da nešto pronađu. Imamo tri puta. U Americi, recimo, ona najbogatija sveučilišta odabrala su put tretiranja studenata kao mušterija. Dakle, morate jako puno platiti da biste došli na Harvard, ali jednom kada dođete tamo, ljudi će se pobrinuti da vam omoguće nezaboravno iskustvo. Da se dobro provedete dok studirate. Jer naravno, platili ste, mislim da je taj iznos oko 200.000 dolara sve zajedno, ako nije i više. Dakle, platili ste onoliko koliko ja sigurno neću u cijelom životu zaraditi, a bome možda neće ni profesor iz Harvarda da što ovdje zaraditi. Druga stvar, moguće je da sveučilište dobro posluje. Znači da na kraju, kada se podnese izvještaj, da ljudi ustanove, da ostvarili smo toliki i toliki profit i možemo ga sada u nešto investirati. Pritom se ne pitamo odakle je taj profit došao. Bitno je da smo u plusu. Bitno je da se pokaže da imamo novac. A ova treća stvar, ona nikakvu direktnu korist ne donosi. Ona nam korist donosi to da će ljudi koji diplomiraju pokušati primijeniti ono što su na sveučilištu naučili. Dakle, tu je rezultat najteže izraziti nekim brojčanim pokazateljima. Ali vratimo se ovome. Gledajte, dakle, kažu vam. Kaže, znači, da postoje dvije dominantne vrste upravljačke strukture sveučilišta u Europi, dualna i unitarna. Onda je opisano što je dualna, što je unitarna, a na kraju saznajemo ovo. Da napišete ovo u svom referatu, da napišete to u svom znanstvenom radu, ovako. Korištenje dualne strukture je široko rasprostranjeno i dominantno u odnosu na tradicionalne unitarne sustave. Što bi vam rekao profesor? Što vam ovdje nedostaje? Kako mi to znamo? Otkud mi to znamo? Gdje je potvrda za takvo nešto? Nema potvrde. Mi moramo ovome vjerovati, zato što je to reklo ministarstvo, zato što je to došlo od onoga lika, od onoga glavnoga lika sa krunom i bradom, koji je nad svim takvima sa krunom i bradom. Ali kad mi pitamo, pa kako mi to znamo, ha, evo, idite, pitajte Magna Carta Observatory i oni će vam reći da je to tako. Ali pitamo, a zašto nam niste to prije rekli, zašto ste rekli da postoji samo ono gore, da u Europi postoji jedno i drugo, ne? Dakle, da postoje, da su dvije dominantne vrste upravljačke strukture, a onda na kraju saznajemo da je jedna dominantna u odnosu na drugu. Ako se nekoga želi ovime uvjeriti, mene osobno nisu uvjerili. To znači da su ovi zakoni pisani za jednu drugačiju kulturu. Oni nisu pisani za sveučilište kako bismo mi željeli imati. Oni nisu pisani za znanstvenu zajednicu kako bismo mi željeli imati. I kad kažem mi, onda mislim na one ljude koji od listopada prošle godine djeluju kao akademske solidarnosti. Mislim da to mogu reći u njihovo ime bez, a da me nisu delegirali da tako nešto. Stvar je u tome da ako želimo imati znanstveni institut kao korporaciju, kao tijelo koje će postojati radi
profita u bilo kojem smislu, radi simboličkog profita, da sam ja slavan pa da moje ime donosi institutu novce, ili da je institut nešto osmislio, patentirao to nešto i dobro prodao. E tako želimo to imati. Iako želimo imati isto tako sveučilište koje će zarađivati novce svuda gdje može, na studentima ako treba, na pronalascima ako treba, na znanju ako treba. Ako želimo to imati, imat ćemo. Dakle, dobivamo ove zakone koji daju sve poluge voditeljima, menadžerima, daju im mogućnost da se tako nešto radi. Ako želimo imati sustav u kojem će se moći štedjeti, u kojem će se u jednom trenutku pojaviti taj problem da više nema toliko novaca, nego ih ima samo manje, i to ćemo moći napraviti jer postoje oni programski ugovori koji se iznova, ne samo da se obnavljaju, iznova zaključuju svake 3 godine, nego se mogu i promijeniti tijekom postojanja, tijekom važenja tih ugovora. I jednostavno programski ugovori se donose pregovaranjem. Ja kao ministar primam u svome kabinetu rektora Zagrebačkog sveučilišta, kažem, evo, nudim toliko, više nema. Onda rektor dolazi zaposlenicima i kaže, moramo dići cijene studiranja, jer smo dobili samo toliko novaca. Ko je tu kriv? Nije kriv rektor, zato što je on dobio samo toliko novaca. Nije kriv ministar, on ima sve mehanizme da osigura odgovorno trošenje javnih resursa. Niko nije kriv, a opet plaćamo 2 puta ono što bi trebala imati naša zemlja da bude pristojna. Ja bih ovdje završio i ispričavam se na dužini toga i dakle, nakon što se Jovanović uspješno, mislim, srušio mitove o kompetitivnosti, izvršnosti i mobilnosti, ja ću pokušati srušiti mit u tome da su ovi zakoni koje predlaže Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta zapravo besplatno obrazovanje. Dakle, prije svega ću se referirati na zakon o visokom obrazovanju koji zapravo definira ono što ćemo i kasnije se nazivaju pisanje. Dakle, već važeći zakon o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju, koji je donesen u srpnju mjesecu 2003. ako se ne varam, i samo u jednom dijelu, to jest u onom definiciji izvora financiranja sveučilišta spominjala školarine, ali to nije bila prepreka da se općim aktima sveučilišta i podzakonskim aktima školarine uvedu i da one zapravo zaključe 60% ljudi koji su sudjeluju u visokom obrazovanju. 2007. godine rektor Bjeliš iz Zagrebačkog sveučilišta predlaže model tzv. Linearnog financiranja, to jest participiranje studenata u troškovima studija, koji se odonda provodi na ovom sveučilištu, osim na filozofskom fakultetu koji je specifičnog režima studija, dvobrednih grupa nije usvojio taj model. Godinu dana nakon, studenti se prvi put bune protiv takvog režima plaćanja participacija, ali se bune protiv bolonjske reforme koja te godine ulazi u fazu prve generacije diplomskih studija. U pregovorima sa našim državnim tajnikom Fuchsom se ispregovaralo besplatan studij na diplomskom studiju, to je prva godina besplatna diplomskog studija. U mjesecu studenom 2008. godine prvi put se artikulira stav o potpunom javnom financijskom obrazovanju u studenom na prosvjedu na Katarinu Mutem. Ovo spominje da bi dokazao da zadnje 3 godine, i pokazao da zadnje 3 godine sustav funkcionira tako što se svake godine moramo izboriti za određene zahtjeve i da se participacije i sistem prema kojem se određuje model studentske participacije u financiranju studija, ali zapravo studentske participacije u financiranju cijelog školstva, visokog
je proizvoljan i uvelike ovisi o pritiscima s jedne strane i druge strane o politici proračunskoj te godine, to je politici Ministarstva za nas obrazovanje i sporta. 2009. kao što svi znamo, dešava se i blokada i drugi fakultet u državi, kad se ovaj metodom blokade nastavnog procesa jasno artikulira stav o besplatnom obrazovanju, to je potpuno javno financijalno obrazovanju, da bi se to isto ponovilo jesen i zimu 2009. Tri ili četiri mjeseca nakon mi prvi put dobivamo nove, dobivamo nacrte budućih zakona koji bi trebalo urediti ovaj dio javnog sektora. Već tada je bilo jasno u kojem smjeru oni idu i već tada je bilo jasno da ona skupina sudionika u akademskoj zajednici koja će prva reagirati bili studenti i samim tom je bio razlog da ministar Fuchs i biokracija Ministarstva za znanost, obrazovanje i sporta se usmjeri na tome da umiri i zapravo sedativom koji se može podvesti pod termin bisnina, smjeri studentsku populaciju i zapravo ih prevede željene preko vode, koristeći argumentaciju da su u bisnine i u doktor studiranje jednako besplatan studij, to je potpuno na financijalno obrazovanje. Danas je današnji učer Jutarnji list u tekstu nama svima poznat Ivane Kođira Brkić. Donosi tekst u kojem se među ostalim tvrdi da ukoliko se ovi zakon ne prihvate kao ovakvi, studenti će plaćati svoj studij u cijelosti iduće 13 godine. Ja ću pokušati ovom sada prezentacijom pokazati da ovo što se nudi je također potpuno neprihvatljivo i da je zapravo riječ o zakonskim rješenjima koji po svojoj koji u suštini zapravo nude maglu koja omogućuje i daljnju komercijalizaciju visokog obrazovanja po pitanju participacije i povećanje participacija u smislu penalizacija broja ECTS bodova. Dakle, ovo su oni dijelovi zakona koje ministarstvo uporno nudi javnosti pod egidom besplatnog školstva. Ignorirajući sve ostale zakonske rješenja koje govori profesor Jovanović, koji se tiču radničkih prava naših profesora i budućnosti znanstvenih instituta i njihove egzistencije, nadamo se ne, na privatnom sektoru. Dakle, Ministarstvo znanosti za naš sport se definira kao administrativne troškove studija koje se naplaćuju na koji ne završavaju dodatnu svoje obaveze i mogu iznositi maksimalno 4% prosječne hrvatske plaće na preddiplomskim i diplomskim studijima, te 100% prosječne plaće na postdiplomskoj razini. Preambula samog zakona, koja na neki način predstavlja ideološki okvir sva tri zakona, također spominje upisnine i spominje besplatnu prvu godinu studija, koja će odreći kasnije pokazati u zakonu na se zapravo ovdje ne spominje. Dakle, prvo. Već u članku 48 stavak 1 jasno je da se upisnine, tj. Subvencioniranje troškova upisnine iz državnog proračuna ostvaruje kao dio studentskog standarda bez jasne naznake hoće li se podmirivati troškovi upisnina u cijelosti. A otvara će mogućnost dodatnih manipulacija iz stavka 3 članka tog zakona u kojem stoji da se vrste i razina prava i studentskog standarda kao uvijek njihovog ostvarenja propisuju sa pravilnikom i studentskog standarda koji donosi ministar. Dakle, kao što sam već rekao, i sada situacija je bila takva da zakon nije donosio iznos školarina i ovog upisnina, nego su oni propisivali posebnim podzakonskim aktima i općim aktima sveučilišta. To omogućuje ovaj zakon i još gore time što ga uvodi, same participacije putem upisnina uvodi u onaj dio koji se naziva studentskim standardom, nigdje jasno dogovore koliko će njihova subvencija tih upisnina iznositi, niti znamo da će ono biti u cijelosti. To se odnosi zapravo na one ljude koji će izvršavati svoje obaveze redovito, a moguće prema ovom zakonu da dalje plaća određeni trošak svoga studija, iako ministarstvo prodaje priču da ti takvi redoviti izvršni neće snositi nikakve troškove. Dalje, u svim člancima koji se tiču studentskih prava, pa samim tim i iznosa i modela plaćenih pisnina, navodi se logično da će opći akt sveučilišta urediti uvjete ispunjavanja obveza, pa samim tim definirati ponovne redovitosti u zadatim zakonskim i bolonskim okvirima. S obzirom da je intencija sva tri zakona da se smanji javno financiranje visokih učilišta, o čemu je profesor govorio, visoka učilišta će biti primorana odrediti se i odrediti se prema tržištu,
A jedan od najefikasnijih tržišnih rješenja za visoko učilište je i penalizacija studenata, što se sigurna definicija pisina kao administrativnog troška studija omogućuje, čemu nas uči da se dašna praksa visokih učilišta i u Europi, ali i s obzirom na dobita zakonska rješenja i moguća buduća praksa provođenja ovih zakona. Ono što sam već rekao je to da u preambuli zakona stoji da će prva godina biti besplatna, to je da će se upisivati bez participacije koje su upisivane, međutim u tekstu zakona se to nigdje spominje. Znači taj zakon je u jednom dijelu, jednom članku ne propisuje fiskalnu odgovornost države. Dakle, u tekstu zakona ne stoji da će mezoš financirati prvu godinu studija i omogućiti takozvano besplatno obrazovanje mezošima, uvjete upisa studija određuje sveučilište, a ministarstvo ovim zakonom ne daje garanciju da će ispoštovati svoju fiskalnu odgovornost prema javnim visokim učilištima, a da sadašnja praksa ministarstva tipa ove godine nas uči da možemo očekivati svašta. Naime, ove godine je ministarstvo također odlučilo platiti prvu godinu diplomskih preddiplomskih studija, mislim kao svojevrsno osiguranje da se to, ako slučaj se to ne dogodi, naša sveučilišta su, a to ste neko od vas propisali, koliko ja znam, su nam pod nos uvalili ugovor sa klauzulom koji stoji da ukoliko država ne plati iz proračuna iznos koji je trebao ispostaviti sveučilištima, u tom slučaju vi, znači studenti, plaćate taj iznos školarina, to jest buduće upisnina. Preambula samog zakona, kao što sam već rekao, daje svojevrsni ideološki okvir za same zakone i poziva se na kratkoročna rješenja programa za gospodarski oporavak Republike Hrvatske, a oni koji su čitali taj program znaju da je riječ o političkoj agendi koja dominantno udara po javnom sektoru, znači javnom zdravstvu, u ovom slučaju javnom školstvu, a i po radničkim pravima radnika u ovoj državi. Tako da od takvih ideoloških okvira ne možemo očekivati ništa po najmanje besplatno obrazovanje. A pogotovo kada to besplatno obrazovanje podrže ljudi koji su članovi gospodarskog socijalnog vijeća, koji čine predstavnici režimskih sindikata i predstavnici velikih korporacija koje sumnjam da im je baš puno stalo za javni sektor, što više stalo im je da se taj sektor konačno se privatizira. I za kraj ovog dijela, poglavlja fokusa na besplatnom obrazovanju, podsjećam na naš temeljni argument i polazi što kada govorimo o potpuno javnom financijnom obrazovanju i smanjenju, to je potpuno sprečavanju socijalnih razlika u sustavu visokog obrazovanja. Riječ je o mehanizmu financijske penalizacije i participacije i sličnima koji je nama dopustiti socijalnih razloga, jer konačno se perpetuira zapravo socijalne razlike u samom sustavu visokog obrazovanja. I to upravo nije obrazovanje koje je dostupno svima, a zašto se mi zapravo zalažemo. Pa ću vas podsjetiti na jedan stav koji smo izrekli i koncipirali 2009. godine u mjesecu svibnju, koji kaže ovako: studij mora biti besplatan za sve i ne smije postati nikakvi vidovi naplaćivanja tijekom visokog obrazovanja, kao rješenje se nudi proširenje sadašnjeg modela besplatnog studiranja na sve studente koji su stekli prava na studij, uz dodatak da nitko ne može izgubiti to pravo. Regulaciju u pogledu upisivanja novog studija, prebacivanja studiji, upisivanja prelaznog studija, studentskih prava itd. ostaju iste kao i do sada, samo što nitko više ne plaća studij. Smatramo da je dovoljan korektiv za neredovito izvršavanje studentskih obaveza, privremeno uskraćivanje ili gubitak studentskih prava, a nikakvo plaćanje studija, ECTS bodova, kolegije ili drugo. Ili drugi oblici novčane penalizacije. Birokratski tehnikalije bolonskog procesa, kao što je ponovno upisivanje kolegija, ne smije biti prepreka potpuno javnom financijnom obrazovanju, niti smiju biti opravdanje za uvođenje mehanizama plaćanja u sustav bez plaćanja. U ovom novom prijedlogu zakona ovi stavovi naravno nisu usvojeni, mi smo to ne očekivali, ali hoću reći da i za medijskih spinova koji smo doživljavamo svakodnevno od strane ministarstva, pod sintagmom besplatnog školstva se krije daljna komercijalizacija u vidu plaćanja visina koje je prema ovom zakonu moguće da budu plaćali svi. Krije se moguća penalizacija ECTS bodova koliko ih ne vrati u određenom vremenskom periodu. Omogućuje se sveučilištima da svojim aktima, a on će na to primoran jer država ne omogućuje dovoljna javna financija, krenu u tom smjeru da naplaćuju te penalizacije. I treće,
četvrto zapravo što najgore, omogućuje se i postojanje i liberalizacija cijelog javnog sektora postojanjem privatnih visokih učilišta. Čini se stvara konkurencija među onih privatnih i javnih, što će u tom momentu, kao što se pokazala operacija Delta Studija, uništiti javno visoko obrazovanje. Ja sam se koncentrirao u ovom izlaganju na prvenstvo na problem disciplina, ali bih volio vratiti pozornost i na ostale dijelove ovog zakona koji su pomoći pogubnite za studentsku populaciju, jer direktno udara i udara, kao što sam spomenuo, na radnička prava akademskih radnika, na upravljanje samih sveučilišta, što je profesor Janović već govorio, i staraju ideju diversifikacije tzv. Izvora financiranja samog sveučilišta. Dakle, to sam ću rekao, ja u ovom zakonu visoko obrazovanje se jasno i nedvosmisleno udara na radnička prava naših profesora i na javni sektor, a izvršna vlast putem sveučilišnih vijeća koji upravljaju samim sveučilištem kontrolira i financijsko poslovanje tih sveučilišta, to je visokih učilišta, a putem ideje o programskim ugovorima, to je pregovorima rektora i ministra, o čemu je profesor Jovanović govorio, omogućuje se i da u jednom momentu ministar i rektor kažu dobro, gospodo radnici i radnice, akademijski studenti, nama se ne sviđa da imate 10 mjesta na klasičnoj filologiji koliko već imate, pa ćemo vam smanjiti na jedan ili nijedan. Tako da, u tom smislu, ovi zakon idu ka smanjenju kvota, pogotovo područja našeg društveno-humanističkog područja. Tako da, sadašnje perspektive možemo reći da se borimo za neki način budućnost svojih struka, a jedna budućnost javnog sektora u cijelosti. Ovo sam istakao izjavu državne tajnice Mrkonjić, koja je neki dan radio studenici jasno i eksplicitno rekla, da je cilj ovih zakona diversifikacija izvora financiranja visokog obrazovanja. Drugim riječima, država se konstantno želi sa svojeg dođa skinuti fiskalnu odgovornost financiranja cijelog javnog sektora, a u ovom smislu Ministarstvo za javno obrazovanje športa javnog sektora visokog obrazovanja i znanosti. I dalje, za kraj, to jest za pred kraj, izvodio sam neke sintagme i izraze rečenice iz preambule koja zagovara jačanje aktivnosti uloge institucija tržišta, poticanje sudjelovanja privatnog sektora financiranja sveučilišta, određivanje kvota svih grupa prema zahtjevima tržišta, a cilj obrazovanja koji ste pokazali profesor sa onom govornicom jest konkurentno i dinamično gospodarstvo utemeljeno znanje. Do sada su, kao što svi znate, većina zna velik broj ustanova visokog obrazovanja znanosti odbila ove zakone, iako svaki dan dobivamo iz ministarstva informacije da oni koji su odbili zapravo nisu odbili. Međutim, sveučilište u Rijeci nije raspravljalo o zakonima, iako ministarstvo tvrdi da ih je podržalo. Tehnički fakulteti su odbili zakon, iako ministarstvo tvrdi da ih nisu odbili, da su ih prihvatili. A ovo su popisi nekih institucija koji su odbili zakon, njima uključujući akademijsku solidarnost, cena sveučilišta u Zagrebu, Filozofski fakultet u Zagrebu, to je sveći tog fakulteta. Jučer je i HAZU odbio zakone, jučer se i, koja ja znam, znanstveno vijeće institucije za koje su nekosti također odbili zakone. Odbili su je akademijska solidarnost, slobodni filozofski, ali i vijeće Filozofskog fakulteta, koje je zadnjim zaključkom rekao da će se pokloniti svim obrazima legalno prilikom pritiska, uključujući štrajk, kako bi se spriječio donošenje ovako štetnih kvaliteta. Evo, sad imamo vremena za pitanja i za raspravu. Vjerujem da većinu vas zanima u principu što se sad može poduzeti s obzirom na sve ovo. Siguran sam da naši govornici imaju što reći o tome, pa evo izvoli. Prvo, hvala vam na dva predavanja, bila su izuzetno zanimljiva i sadržajno bogata. Znači, samo bih volio na početku reći i slažem se potpuno sa gospodinom Jovanovićem da ne bi trebalo koristiti riječi koje se mogu koristiti na različite načine, znači ove izvrsnosti i tako dalje. Ali jednako tako ne bi trebalo koristiti riječi poput komercijalizacija, etatizacija, neoliberalizam,
jer te riječi također u određenim kontekstima mogu imati drugačije značenje i mislim da je nepotrebno to uvoditi u nastavu. To je prva stvar. Druga stvar, govorili ste o odgovornosti. Zanima me tko je odgovoran za današnju situaciju gdje je jedna molba na ekonomskom fakultetu košta 50 kuna i gdje znači 60% ljudi mora plaćati školarine. Znači to je današnje stanje i ja bih volio da se ono promijeni, budući da sam profesor u jednoj zagrebačkoj gimnaziji u kojoj pohađaju učenici slabijeg imovinskog statusa. Oni će se naći u situaciji ukoliko se nešto ne promijeni u ovom zakonu, da će morati plaćati školarinu većina njih privata i to onda neće moći, nego će se morati vratiti u svoje donje lance i tako dalje. Budući da je sad zakon osnovan, ja ne vidim zašto se ovi vaši prijedlozi i sugestije i kritike ne pokušaju ugraditi u taj zakon, već se odbija zakon u cijelosti. Ja ne mislim, možda je taj zakon ono, grozan i sve to, ali mislim da je puno konstruktivnije da se to na neki način pokuša promijeniti, jer u protivnom nećemo još par godina imati priliku da to opet napravimo. Ovdje se bar spominje u principu da će država subvencionirati školstvo i mislim da bi to trebalo raditi na tome da se to konkretizira. Ako to ne napravimo, onda sljedeće dvije godine moji učenici će maturirati i otpadati sustav. Mislim da je to veliki problem i bit će doslovski odgovorni za to ako nastavite odbijati zakon, to je u potpunosti. Ja vam mogu odmah reći na ono prvo vaše pitanje koje je odgovoran za stanje na ekonomskom fakultetu. Odgovorni smo mi. Mi kao sveučilište. To znači da smo odgovorni za sve. Ja mislim da kad je kolega Kikaš rekao da je 2009. godine bila blokada na filozofskom fakultetu, jasno je da ona nije izbila zato što je stanje divno i ružičasto i zato što ljudi kod god gledaju oko sebe vide samo ljepote, nego stanje već tada nije bilo dobro. I već se tada zapravo postojeći model potrošio. Samo zapitajmo se čiji je to model bio. Ja mislim da je to bio model jednog ministra koji je također želio izgraditi društvo znanja i koji je smatrao da će ubaciti puno novaca i da će onda samo od sebe sve stvari funkcionirati. Ali kako je on to radio? Administrativno. Dakle, on je to radio na isti način na koji se sada sistem pokušava popraviti. Propišimo to i to i stvari će postati dobre. Propišimo ovim ljudima koji sada rade da moraju biti takvi i takvi i oni će od sutra biti takvi i takvi. Propišimo dakle ljudima da ne smiju ubijati druge ljude i nitko više neće nikoga ubijati, je li tako? Nažalost, nije. I drugi dio vašeg pitanja je odličan, odnosno vaš prijedlog, da zašto mi to nismo predložili. Samo znate, za tango je potrebno dvoje. Mi moramo nekome to moći predložiti, a do sada smo imali tu situaciju da smo vrlo jasno dali do znanja i ministarstvu i svima koji su na tim pozicijama mudrosti i donošenja odluka, da bi se možda odluke mogli donositi na drugačiji način. Da bi se možda, recimo, mogla provesti javna rasprava o tome kakvu znanost u Hrvatskoj mi želimo i kakvu znanost u Hrvatskoj mi možemo imati i da ta rasprava se ne mora održavati tako da ljudi stanu u jedan ured, nego da može zaista biti javna, dakle da svatko koji je za to zainteresiran može nešto čuti i može nešto reći. Ali za tako nešto nije bilo vremena, nego se moraju zakoni donositi odmah i vjerojatno znate da ovim nacrtima također je prethodila jedna javna rasprava koja se sastojala od toga da je ministar izabrao ljude koji su u tajnosti čitali zakone i stavljali svoje prijedloge na njih. Nakon toga nisu znali što se događa i onda su im predočeni završni nacrti. Možda se tako radi javna rasprava kad radite u nekom ministarstvu, ali to nije javna rasprava kakvu ja zamišljam, recimo, kad moram o nekom problemu razgovarati sa studentima i tako, onda krenete od toga da ljude pitate, pa dobro, što vi mislite, što je ovo, što je pred vama i zašto mislite da je to tako.
Ne? Kao što je netko vas trebao pitati što vi mislite koja bi bila dobra budućnost vaših učenika koji maturiraju. Što bi oni trebali imati da bi mogli u ovoj zemlji pomoći? Nisu niti vas pitali, a bojim se da ni vaši ravnatelja nisu baš o tome pitali, kao što nisu pitali niti mene, nisu pitali niti dekana filozofskog fakulteta. Dakle, evo, mogu se samo s vama složiti što se odgovornosti tiče, ali izraziti duboko nepovjerenje u ideju da će zakoni uvesti odgovornost. Mislim da ne treba slušavati zakone koji promišu jačanje klimatskog institucija tržišta, poticanje sudjelovanja privatnog sektora na financiranju, određivanje kvota sudjelovanja privatnog sektora na tržišta i iskobrazovanje kao cilj na konkurentnost dinamičnosti gospodarstva. Mislim da se takvi zakoni ne trebamo slušavati za tim neoliberalnim onima koji govore o komercijalizaciji. A upravo ove termine koje je profesor spominjao u tom kontekstu su loši i dobivaju svoju dijaboličnu izliku. A što se tiče reformskog puta, a ne onoga koji vode ka skrinju ovih zakona s dnevnog reda, pa ja se ne razumijem u građevinu pretjerano, ali znam da kao loši temelji u kući znači se ta kuća kad tad srušiti, pa je ovaj zakon je loš temelj za visoko obrazovanje koji se kad tad kruši svakim zakonima, i je bez temelja, tako da ne znam sad graditi kuću na ovakvim temeljima, nego treba izgraditi. Mislim da što se tiče uloge studenta tu, kako sam taj zakon, meni se čini da, odnosno zapravo je jedno smo priči, da se učišno veće zapravo preuzima najveći broj ovlasti, što znači se direktno smanjuje ovlasti senata, i to je jako puno, a čak se dekani u tom zakonu više ne spomenu, odnosno ovlasti fakultetskog vijeća gotovo su nikakve. Mi smo odnosno studentski predstavnici koji sjede u vijeću ovih godina zajedno su uspjeli radi jako veliko pritisak na vijeće i ne povećanje školarina, kao na broj drugi odgovor na studenti, međutim, ukoliko se donesu ovaj zakon, to baš više neće biti tako moguće, jer to vijeće neće baš imati tako veliko problem, odnosno imat će minimalno za malu godinu. Mislim da to treba biti jasno studentima, zato što je ipak primjera za studente. Druga stvar što se tiče ovih kvota ekonomije i prava koje se slažem s kolegom, mislim da je između ostalog kvote donosi NRDO, znači nacionalno vijeće za visoko obrazovanje, u kojem između ostalog sjede i predstavnici gospodarstva iz te kvota i tako slične velikih uspješnih firmi, i oni zapravo odlučuju o kvotama. Oni nisu našli važnim reći svi koji gledaju da se te kvote povećavaju. Zašto nisu? Već je ono što je to dobro poslovanje, ne znam. A s druge strane, državi to su tako odgovaralo zato što jednostavno više nije mogla toliko ulagati u te faksere, jer su se oni bujali na račun studentskih školarina. I to niko nije primjećivao, nego samo studenti se najednog iz toga reakta nisu zajedni sa vama prijeva neka država koja i po ovom zakonu to mogla regulirati, to nije napravilo. I treća stvar, čini mi se da li zakoni, kao i svi drugi zakoni, koji se odnosno u zadnje vrijeme, postavljaju u digitalizaciji koji se manifestira na vrlo započeste zakonske, vrlo započeste zakonskim člancima, i svi misle, pa nije to možda to, možda se to možete prijeti na dva načina. Ali mislim da nakon prvog vala privatizacije brodogradilišta i sve što se dogodilo u proizvodnom sektoru, da svi smo isto iskusili da se dogodila privatizacija u zdravstvu i svima je jasno da se događa privatizacija u obrazovanju. Tako da mislim da takve stvari ne treba stavati pod upitnik i da kao i obično možda sam previše optimistična, ali da na filozofiju treba postati zadnjom liniju obrane. Jedna stvar koju mislim da je ovdje spomenuti, kad čitate Zakon o znanstvenoj djelatnosti, vidite da je ostavljen prostor da se za natječajna sredstva kojima se financiraju znanstvene istraživanja, a koja dodjeljuje Republika Hrvatska, da se za ta sredstva natječu i privatne znanstvene ustanove. Jer se znanstvene pravne osobe, to je izrijekom tamo piše, mogu ustrojiti ili kao ustanove ili kao trgovačka društva. S jedne strane, naravno, to je pohvalno jer to nam donosi ovu kompetitivnost koju želimo, a možda i otvaranje većeg broja radnih mjesta. Međutim, s druge strane, to znači da će oni znanstveni instituti koji su javno financirani, zato što je njihovo financiranje kontrolirano, moći doći u lošiji položaj. I onda ćemo imati onu situaciju kakvu
donekle već i sada imamo, ili kako imamo recimo u Americi, da privatni laboratoriji, privatni istraživači imaju sredstva koliko treba, dok javni dobivaju ta sredstva na kapaljku. Ovdje u Hrvatskoj će to biti još dodatno dotjerano time da će se onda ovi privatno financirani moći natjecati i za javne financije. I nitko im neće moći ništa prigovoriti zato što su na natječaju pokazali da su bolji od javnih instituta. Da, to jest tržište, samo što je to tržište, i to sam pokušao u jednom času pokazati, koje funkcionira kada imate veliko tržište. Kad imate red veličine od milijuna, a ne od stotina ili desetaka. Mislim da to oni koji pišu zakone nisu uzeli u obzir. Oprostite, vi zapravo trebate pitati nešto. Znači, još imam problema sa formom načina donošenja odluka u državi. I ja imam problema sa novim svima. Međutim, kada je takva situacija već kako je, i ministar je nesposoban i očito radi greške, kako je jedan ministar ne bi trebao raditi, kad već imamo taj zakon u proceduri, ja jednostavno ne vidim zašto ne mijenja taj zakon kada već ima, kada je već bio donesen nedemokratski, to je sve nacrt. Vi imate aparate i instrumente da promijenite taj zakon. Možete ići kod nekog sabornika, reći mu daj put ovaj amandman, možete kao institucija poslati amandman i tako dalje. Ja jednostavno ne razumijem zašto radi recimo štrajk ako taj nacrt zakona bude izglasan kao nacrt zakona. Mislim, meni se to čini besmisleno. Kad već postoji zakon tako blizu besplatnog školstva, kojeg donio besplatno školstvo, za moje pišnje. Evo, samo jedno imam pitanje. Kojega biste za saborski zastupnika vi potaknuli da govori o zakonu? Pa ne znam, svi su jednako veseli, ali i tako treba. Ali, iz koje strane? Nije svejedno. Ako postoji saborska većina, ako ta saborska većina poslušno glasuje, onda znači da možete pitati samo, ako želite da ta rasprava ima nekog ploda, možete se obratiti zastupniku većinske stranke. Ako je taj zastupnik većinske stranke sputan stranačkom stegom i on kaže, znate, ali podržala je stranka već taj zakon, ne možemo tu ništa raditi, šta ćemo onda? Pa onda blokirate fakultet. Ja bih odrađen. Da, ne svačam baš točno pitanje koje bi mi trebali HDZ-ovca pita da bi joj možda glasao za besplatno obrazovanje. Slušam da nekako pretpostavljamo da ne bi, a čak kad već pričamo o Saboru i HNS i SDP su jasno više puta rekli da su protiv besplatnog obrazovanja, odnosno SDP je dao svoj prijedlog besplatnog obrazovanja koje to nije, koje prično slično ovom zakonu. A što se tiče mijenjanja samih zakona, mislim to apsolutno nije fraza, nego jednostavno ovaj zakon je potpuno nepopravljiv i da se na njega ide data amandmani, prvo bi se data amandman na svaki članak, što je jednako pisanje novog zakona o čemu mi pričamo. Mi čak ne pričamo o tome da bi se novi zakon trebao pisati prema našim pravilima, nego da bi se trebala povesti javna rasprava u cijeloj akademskoj zajednici i dijelu akademske zajednice koje se samo ne slaže. Onda da se treba pitati cijelu akademsku zajednicu. Ja bih samo htjela izlagači, s obzirom da o tome smo pričali, da kažu nešto konkretno vezano uz otpor konkretno filozofskog fakulteta. Ko bi trebao ići u štrajk i sad bi trebao početi štrajk i kako bi taj štrajk izgledao? Naša ideja je, znate, mi svi jesmo zaista od listopada razgovarali o tome što se može napraviti i budite sigurni da smo i pročitali te zakone i da smo došli do zaključka koji je kolegica rekla. Ako morate mijenjati samo bit zakona, vrlo je teško vjerovati da će predlagač zakona pristati na to. Dakle, ako se zakon zove zakon o privatizaciji, a vaša ideja je da privatizacija ne smije biti, teško ćete to ugraditi u zakon nekim amandmanom. To je problem. Dakle, ako je ideja da mi vidimo Hrvatsku kao zemlju koja je premala da bi privatizirala svoja javna dobra, kao zemlju koja bi morala zaštititi svoja javna dobra, onda bismo željeli vidjeti, već u početku bismo željeli vidjeti
načine kako će se zaštititi javna dobra u Hrvatskoj. Kako će se ona ovdje zaštititi? Tako što će o svemu odlučivati ministar i rektor i ravnatelj instituta. Taj rektor i ravnatelj instituta, oni zapravo možda ne moraju uopće biti pripadnici akademske zajednice ili pripadnici znanstvene zajednice. Možda je i logično je razmišljati da oni budu menadžeri, jer ko će bolje voditi jedno poduzeće od menadžera? I menadžer će onda, dakle, sve, na sve gledati, osim na pitanje zašto ti ljudi istražuju to što istražuju. Ali dobro, da se vratimo, ovaj, samo ispričavam se, da se vratimo na ovo pitanje. Obzirom da je postalo očito da svi apeli da se o načinu donošenja zakona razmisli, da se o slici, o sustavu koji želimo imati, dakle da nemamo takav sustav kakav je s ovim zakonom isplaniran, da možda ipak moramo zaštititi i javno zdravstvo i javno dobro, tako? Dakle, to je nekako postalo jasno, kao što je postalo jasno i da oni koji zakone pišu nisu voljni to slušati. Preostalo je nam je da otvoreno iskažemo to svoje nezadovoljstvo i to ne samo, znate, ne samo nezadovoljstvo nacrtima kakvi sad izgledaju, nego načinom na koji se te stvari reguliraju. Načinom koji je s jedne strane lijep jer izjednačava i mene i vas i ljude na ulici, dakle svi smo mi tu jednaki, ali s druge strane je i neugodan jer smo jednaki na taj način da netko drugi odlučuje o našoj sudbini što god mi rekli, što god mi htjeli. Dakle, ne odlučujemo mi sami. Ja nisam politolog, ali mislim da demokracija bi trebala biti nešto drugo. Ono što nam je preostalo, dakle, i ono što se inicijativa akademske solidarnosti rekla već na početku, jest da će u slučaju da ovi zakoni uđu u proceduru u Saboru, budući da je situacija u Saboru takva da će ti zakoni proći u dotjeranom manje ili više od njih, to je sasvim svejedno, da će ti zakoni proći, u tom trenutku možemo svoje nezadovoljstvo iskazati jedino štrajkom. Imamo sada uvjete da taj štrajk bude legalan, zato što ovi zakoni utječu na radna prava svih koji su zaposleni u znanstvenim ustanovama i u ustanovama visokog obrazovanja i želimo barem time pokazati da mi ne pristajemo na ovakvu viziju o budućnosti hrvatske znanosti. Kao što sam već rekao u svom izlaganju, izgledanjem svoga izlaganja sam pokušao pokazati da ono što ministar prodaje pod besplatnim obrazovanjem to zapravo nije. I njegova osnovna intencija je da pokuša onaj dio populacije koji je bio najagilniji u borbi protiv privatizacije i komercijalizacije zadnjih nekoliko godina, da ga umiri sa predavanjem priče o besplatnom obrazovanju kroz medije, pa čak i kroz zakonski tekst koji sam ja pokušao kazati na njegove nedostatke. Tako da mislim da u tom smislu ovaj zakon je pogubanje za buduće generacije studenata, za cijeli izgled visokog obrazovanja i znanosti i za one koji trenutno sudjeluju kao studenti u ovom sustavu. I stoga bi studenti na određeni način trebali sudjelovati u takvom obliku legalnog pritiska. Pitanje je kako, jer mi nismo radno obvezni, ali eto, ovaj sindikat nam je omogućio da njihovom radu kao punopravni članovi sudjelujemo. Ova tribina zapravo je zamišljena kao i rasprav poslije ovih izlaganja o tome kako ćemo mi sudjelovati u takvom štrajku koji može doći sutra, poslije sjednice vlade, a nadam se da neće, ili će tjedna možda jednakom dužim periodu. Ja se ispričavam, ću vjerati po mojeg kolegika što već rekla da je u svom planu, čini se još uvijek stvar da dojem da ovi zakoni govore o nosi besplatno obrazovanje. Moram još reći tako da se radi o običnoj medijskoj kampanji, naime, ti članci u zakonu koji se tiču financiranja i koji se tiču kreću participacije, ja sam dobro razmišljam, svaki ih može počitati, svaki ih može razumjeti, doslovno nigdje u tekstu zakona o visokom obrazovanju, kao što si vam spomenuo, ne spominje se besplatno obrazovanje, spominje se upisnine za sve i mogućnost subvencije ako to bude općim aktom sveučilišta određenosti.
kako se učilište koje financijski pritisnu to može prediti slobodno svoj rad, koje, u kojim pravda to učilište vijeće sad nekako političa i kako se to uopće može napraviti u cijelom okviru ovog zakona koji, dakle, ne samo da dokida besplatno obrazovanje, nego legalizira plaćanje i utisnije, nego dokida autonomno svoje učilište što vodi znanstvene istraživanja, to su temelji na kojima bi trebalo počivati znanosti i visoko obrazovanje sa učilište, a jednostavno ih nema, u zakonima nema ih, nisu rađene dobre ni projekcije, ni te napravi, pa šta bi nas odredila sam. Eto, hvala. Ponovila, ali mislim da trebamo predstaviti odgovarati. Samo malo, imam još dosta pitanja, ovaj, da, izbor. Znači, samo još jedan komentar za razmjenu ovog pregovusu, da se može nekim doprinosima poboljšanja ovih zakona u sklopu nekakve zakonodavne mega procedure, znači da mi možemo doprinijeti na neki konstruktivan način ovim postojećim prednacima prednacima za prednacima zakona. Znači, već je spomenuto da je sama forma donošenja ovih zakona takva da je nametnuta i da nije uopće predviđena kao dijalog, niti će onda nastavku biti, nego je zapravo utemeljena na skandoj laži od ulaza Srbije. Drugo, oni su neko pravili u svoje biti, to su već kolege rekli. Treća, ovdje snaga da je takva u samom parlamentu, to je za Saboru, da je krajnje nerealno očekivati da će se ništa promijeniti. Sad to mislim čak i oporba, ni vlast, trenutna, nego uopćenje ovdje snaga političkih usmjerenja. Ali ako vam to sve skupa nije dovoljno, nego dalje pozivate ili bilo ko poziva na nekako pristajanje na proceduru pa da se kroz proceduru. Jer kao procedura je nešto što je propisano i tu se nešto treba probati maksimum od sebe dana. Onda treba znati što ta procedura kaže. Ta procedura kaže da ako je 30% sadržaja nekakvog zakona tako da podlježe izmjena o primjedbama, se zakon automatski povlači s procedurom. Znači tu vam tako. Nema se šta tu ovoga. Onda dalje pokušavati. Svako pokušavanje i odustajanje zapravo od frontalne borbe je zapravo pristanje u zlašću. I zapravo nepoštovanje procedure. Ali ono što mene zanima, da ne ostane samo na komentaru, na kojim temeljima akademska solidarnost smatra da se treba graditi u novu strategiju? Da li postoje već neke smjernice? Nisam stigao, nisam dospio reći da se u Zakonu o znanstvenoj djelatnosti spominje jedna posve nova stvar, a to je, dobro, nećemo sad pokazirati, to je strategija znanstvenog i tehnološkog razvoja. I ta strategija je očito jedan financijski instrument, jer se ona otprilike sastoji od definiranja ciljeva koje Hrvatska želi ostvariti u znanosti i tehnologiji, i onda dodjele državnih sredstava za ostvarivanje tih ciljeva. To znači, karikirat ću, ali razumjet ćete me, da ako se odluči da je znanstveni cilj Republike Hrvatske poslati čovjeka na Mars, onda će biti financiran onaj institut koji bude doprinio tome slanju na Mars. Sad je samo pitanje tko, dakle, donosi tu znanstvenu strategiju. Opet se, dakle, pitamo da li ju donose možda svi znanstvenici, da li se oni o tome dogovaraju, da li se akademska zajednica na neki način o tome dogovara, dakle, da li se ta rasprava, da li ona počinje na samim tim ljudima koji bi svemu trebali doprinijeti, nažalost, odgovor je ne. Tu strategiju će definirati Nacionalno vijeće za znanost i tehnologiju, koje će biti sastavljeno od, mislim, 9 predstavnika svih znanstvenih područja u Hrvatskoj i od ministra znanosti, ministra financija i još jednoga člana iz vijeća za konkurentnost, jel tako? Da. Dakle, odluka će biti donijeta u krugu od 11 do 12 ljudi. Oni će definirati što ćemo mi svi raditi sljedećih 5 godina. Ja osobno se ne bih usudio biti jedan od tih 12 ljudi, jer ne osjećam, dakle, prvo nisam niti za to kompetentan, ali ne bih niti htio, jer jedino što sam ja u svome znanstvenom radu naučio jest prepoznati područja o kojima ne znam.
dovoljno. I zaključiti da je najbolje da na tim područjima da se njima bavi netko ko o tome zna, kao što se ja trebam baviti onime što ja znam. Naravno, ima područja na kojima smo svi silom kompetentni, kao što je biti roditelj ili biti građanin, tako to hoćeš, nećeš, moraš nešto raditi, ali na području koje se tiče latinskih glagola, tu ja ne bih dao nekom kemičaru da po tome prčka, kao što niti kemičar ne bi dao da ja pišem formule za neki svoj kojim će se on prijavljivati na neki natječaj. Dakle, ideja je može li jedno tijelo ograničenog sastava donijeti kvalitetnu strategiju razvoja? Ili će ta strategija biti tako općenita da će u nju moći ući sve, a da rezultati, ako smo dobre volje, bit će dobri, ako nismo dobre volje, onda neće biti dobri. Jer do sada, podsjećam, Hrvatska zapravo takvu strategiju nema, a tijelo koje je moralo donijeti slično ovome nije u stvari donijelo tu strategiju. A sad, na jedan put moramo vjerovati da ćemo, zato što imamo te zakone, da će to tako biti. Dakle, mislim da to nije točno i da cijela rasprava o znanosti mora krenuti iz druge točke, ne s točke od ozgo, s točke onoga ko propisuje svima drugima što da rade, makar jedan laboratorij funkcionirao na taj način, nego mislim da bi trebalo početi od najšire javne rasprave. I ja mogu reći da je tu najširu javnu raspravu akademska solidarnost spremna i poticati i podržavati i organizirati ako treba i mobilizirati ljude da u toj raspravi sudjeluju i da toj raspravi doprinesu, samo da vidimo da je interesa za takvu raspravu. Dodatna vulgarizacija, upravo spomenuo strukturu nacionalnog vijeća za znanost i visoko školstvo. Neki dan otkrivena u izjavi predsjednika gospodarskog socijalnog vijeća koji je izjavio nakon razgovora s ministrom i prezentacijom ovih zakona, mi smo njih podržali, da ću ta dva nacionalna vijeća za visoko obrazovanje, znanost i tehnologiju sjediti po tri člana GSV-a, dakle budu direktno vezani za gospodarstvo i privatni kapital, tj. Dobri korporaciji. On je bio, taj čovjek se zove za Brzovski svoj Bjeliško, tako nešto, je inače šef studije. Tako da intencija očito je ta, se stvori alijansa između privatnog kapitala i političke vlasti koja će modelima upravljanja, kao što su sveučilišno vijeće i nacionalno vijeće za znanost i obrazovanje, se u potpunosti podredi znanost, visoko obrazovanje interesima, konkurentnosti i dinamičnosti gospodarstva, a ne samo iznosti. Što je posljedice, kako mi je opasno za DH područje, društveno humanističko područje, koje smo čisto mi dio. Što čini mi se, ne bi dala ruku u vatru, ali danas se tražići nekakav zakon o poljoprivrednom zemljištu na stranicama Sabora, krajičkom oka, vidjela da te ne bi dala ruku u vatru, da su zakoni uvršeni u dnevni red i to po hitnom postupku. A to je izmjena starog zakona, to je izmjena starog zakona u jednom članku, znači nije to. Aha, dobro. Uglavnom sutra je sjednica vlade na kojoj će vjerojatno o tome biti riječi i činjenica je da ako su se oni nakanili te zakone donijeti, da će oni to napraviti u što kraćem roku, a da bi se onda ponovno pokrenula javna rasprava i promijenili, sami znate koliko i što treba napraviti. Dakle, tu ja ponavljam pitanja od ove kolegice kada zapravo vi idete u konkretne akcije, a ono što sam isto krajičkom oka danas redigirajući neki tekst za Euromagazin pročitala, pa me zanima što vi o tome znate, izjavu profesora Pravnog fakulteta Siniše Rodina, koji tvrdi da niz odredbi ovih zakona nisu u skladu s evropskim zakonodavstvom. I da što se tiče Europske unije, da njih zapravo, da mi uopće ne moramo imati svoje učilište, ali kada već imamo, da naše zakonodavstvo treba biti u skladu sa europskim zakonodavstvom. Pa me zanima, jeste li možda i o tome raspravljali i je li možda to put na kojem se mogu ovi zakoni rušiti? Pitanje zašto se ti zakoni donose, koliko ja znam poglavlje o visokom obrazovanju, je zaključeno u pregovorima sa Europskom unijom, ne, s te strane ne postoji nikakvi razlozi da se nešto mijenja.
Istina je da su neke međunarodne ustanove kao što je OECD, tako da su imale primjedbe na račun znanstvenog sustava u Hrvatskoj, ali one su prvenstveno razmišljale o onom dijelu toga sustava koji se zove research and development, dakle istraživanje i razvoj. A to je samo jedan dio sustava koji, naravno, i taj jedan dio treba pokretati industriju. Sad je pitanje, naravno, ovo. Opet pitanje se vraća na novce. Ako imate ograničenu količinu novaca, želite li sve to dati u research and development ili želite dio ostaviti i za nešto drugo, koji će biti omjer tih dijelova i tako sve. Dakle, možda se to želi ovim zakonima omogućiti, dakle da te odluke donosi, a nažalost opet ću reći da donose politička tijela, dakle da donose ona tijela u kojima ima prevlast one koje je pobjedio na prošlim izborima. To je nažalost politika, ne? I onda je to nužno politizacija takve. Ovo o europskom zakonodavstvu, to vam stvarno ne bih znao ništa ovdje reći. Što se tiče procedure, kolega Kikaš je objasnio, ja mislim stvarno da treba prvo se pojaviti to na sjednici vlade, a da bi onda ih podali u sabor i da će biti jasno najavljeno. I očito je da mi imamo na raspolaganju za iskazivanje nezadovoljstva trenutak od kad mi jasno znamo da su zakoni krenuli u službenu proceduru, a to opet ponavljam. Dakle, trenutak od kad znamo da je vlada blagoslovila te nacrte i poslala ih saboru. To je trenutak kada inicijativa Akademska solidarnost mora pozvati sve na štrajk, jer to je jedini trenutak koji nam je preostao. Dalje se s vama samo slažem. Minimum 2 godine bi trebalo u povoljnoj atmosferi da se promijene zakoni, a očito onaj koji ih donosi računa na to da će za 2 godine moći izvesti ono što su nečiji interesi. Jedna stvar, puno tih stvari, dakle, puno ovih stvari se počinje od 2013. stupa na snagu i tako. Međutim, jedna stvar u ovim prelaznim odredbama stupa na snagu odmah. To ćete vidjeti sada i mislim da je to dosta važno. Dakle, to su one implementacijske mjere u zakonu o sveučilištu. Dakle, ovdje. Čim taj zakon stupi na snagu, prestaju mandati sveučilišnih senata, svih javnih sveučilišta u Zagrebu. Dakle, u tom trenutku formalno, ako se ja u to razumijem, autonomija sveučilišta prestaje. Jer onda više sveučilište ne može odrediti i ne može odlučiti tko će činiti senat koji će upravljati tim sveučilištem, nego je to propisano zakonom. A onda oni koji će pisati novi statut sveučilišta, to isto to piše malo niže, dakle sad da vas ne gnjavim, oni koji će biti u tom senatu, biti će automatizmom, to će biti svi oni koji u tom trenutku vode sastavnici sveučilišta. Dakle, zbog takvih stvari, takve činjenice da u jedno vrijeme sveučilišta neće imati autonomiju, da neće smjeti samostalno odlučivati, da se neće smjeti ni zalagati, osim neformalno, za takve stvari kao što je potpuno javno financirano obrazovanje, po takve stvari mislim da treba djelovati. Ja bih samo napunio profesora bez pitanja Europske unije i prijemo se zakonstvo po prilu obratilom EU-a. Sadašnji zakon koji je donijet u vrijeme administracije Račanove ministra Flege je već usklađen sa europskom regulativom područja transferskog obrazovanja. A mi smo svoji za fakultetsko vijeće također se referirali na taj aspekt cijele ove situacije sa zakonima. Pa smo utvrdili da se
da se pripati u saborskoj predstavljaju, citiram, a da se obratim europskim tijelima morao bi zbog niza pojedinice izazvati ponovno otvaranje 25. i 26. poglavlja o znanosti se uživanju i pozvanju kulturi s Europskom unijom. Ministar je ovo demantirao, ovaj stav filozofskog fakulteta. Međutim, ono što mene brine je to da ova regulativa ovakvih zakona je na fonu onih loših primjera za diskuriju. A pritom prijeticiram se na Veliku Britaniju i Italiju, gdje reforma će ominiti ono što je David Cameron radio u Velikoj Britaniji sa povećanjem iznosa školarine, ono što je zapravo uradila reforma će ominiti u Italiji, to je potpuno reformacija javnog obrazovanja, da je ovaj zatvrlo na to fonu europske tradicije. A to je zasadno nije ona tradicija, ona praksa koju bi mi htjeli čuvati, koju bi htjeli bi se regulaciju. Dalje, da, bio je kolega. Dok ne izgubimo svu publiku, možda recite. Znači, skratio bi moje kolegice, da, zakon nije usklađen s europskim normama, jer recimo propisuje da znanstveno djelo se mogu obavljati državljani Republike Hrvatske, ulaskom u Europsku uniju, što je ilegalno i taj zakon se više ne može primijeniti. Tako da, to pokazuje koliko ministar se pretali. A još jedna informacija, vjerojatno zakon koji je informacija koji ja imam, neće proći, budući da će Uzelac je povezan sa pravim fakultetom i zato vjerojatno neće glasati za njih i vjerojatno neće biti dobro glasati, evo to je ono kada sam ja čuo. Vi znate više od nas. Vi znate više od nas. I samo znači autonomija sveučilišta cijelo vrijeme govori o tome, ali ja bih znao da je jedan od velikih problema upravo autonomija sveučilišta. Je baš taj pravni fakultet koji je savezni takav u svojoj danasti, koliko vidim, znači oni profitiraju najviše u ovoj autonomiji u kojima država ne može ništa napraviti, poduzeti protiv toga, da oni osnivaju vlastita privatna sveučilišta, prodaju svoje knjige, studentima i tako dalje, tu ne može niko ništa napraviti jer su oni autonomni. Pa, mislim, takva autonomija se meni ne treba. I samo dakle, za kraj, ja se više neće javljati, dakle, ako vi odbijete ovaj zakon, je super. Mislim, ja neću spašiti od toga nego moji učenici, ali onda bih predložio da ti napravite sljedeći zakon i da napravite konačno nešto konstruktivno. Jer, znači, ja pratim nakon MMS-a ovom godinama, dakle, ništa se nije desilo, ono što se odbijalo. Pa ajde, ono jednom da se napravi nešto, da konačno bude to besplatno učinkovo. Ovo se sami, to zvuči kao da govori netko za jutarnji list. Ne, jasno vam je da je inicijativa akademske solidarnosti stvar u koju čovjek svatko pristupa svojevoljno, ne, da je dok je pravni fakultet nešto drugo i ne postoje zapravo niti formalna, niti neformalna neka suradnja. Može se, naravno, može se čak reći da je neprirodna koalicija fakulteta koji dobro naplaćuje svojim izvanrednim studentima i nekoga ko se zalaže za javno, potpuno javno financirano obrazovanje, ali ta koalicija i onako ne postoji. Imate situaciju da iz raznih razloga raznim ljudima ista stvar ne odgovara. Vi ćete se vjerojatno onda sjetiti, kad ste tako dobro informirani, one tribine akademske solidarnosti na kojoj smo pozvali svu cjelokupnu akademsku zajednicu da sudjeluju u javnoj raspravi koja bi definirala ne zakon, jer to je opet posao za stručnjake, nego polazišta na kojima će se zakon izraditi. Ja mislim da je jedno polazište ovdje sasvim jasno rečeno. Je li tako? Želimo javno, potpuno javno financirano visoko obrazovanje. Ne znam možemo li jasnije od toga izreći tu stvar. Isto tako druga je stvar spomenuta. Ako želimo slobodu istraživanja, to znači to je isto nekako dovoljno jasno. Sa druge stvari je, vi ćete reći, nemamo, nismo bogata zemlja, ne možemo to imati, ne možemo imati potpuno javno financirano visoko obrazovanje. U redu, mi smo spremni sa tim živjeti, ali tko će to reći? Da li je to netko rekao do sada? Da li je to netko priznao? Da li je ministar znanosti rekao, ja vam to ne mogu dati i moja vlada vam to ne može dati? Ja to nisam čuo. Čuli smo, evo vam,
mi vam dajemo, uzmite ili više nema. Ne? Dakle, taj način razgovora meni ne izgleda odraslo, razumijete? Kad se ne kaže, ali mi imamo ove i ove loše stvari, kako ćemo mi te stvari ispraviti? Kad imate neki problem, onda kažete, čujte, ja imam taj problem, a ne, sad ću ja napraviti ovo i onda on više neće moći raditi to, pa ću onda ja napraviti to svoje. Tako izgleda sada situacija. Naravno, ova stvar koju ste rekli, i to smo imali prilike čuti. Autonomija sveučilišta za koju se vi borite samo je legitimacija privatnih interesa i privatnog profita. Svakako. Ali ta ista autonomija sveučilišta je jedino garancija da će se one stvari koje ne donose odmah profit, da će one u Hrvatskoj i dalje postojati. I da će se moći čuti i verzija po kojoj se stvarnost ne svodi na shopping mallove i na skupe aute i na velike stanove, da ćete to negdje moći govoriti, da ćete o tome moći razgovarati. Sad, naravno, naš je zadatak da onaj drugi dio, one ljude koji su se zaigrali bilo u gradnji knjižnica koje su ispale 10 puta skuplje nego što su trebale, ili u određivanju visina školarine, dakle da te ljude nekako zaustavimo. Ali to je ono što smo isto imali prilike na ovom mjestu reći. Nažalost, akademska zajednica još nije individuum, ona je tek na putu toga da dobije svijest o svojem ja. Velikim dijelom su joj pomogli studenti prije 2 godine i prije godinu dana, a sad je, mislim, sljedeća faza razvoja na redu. Ali nemojte očekivati da odmah od bebe postane Blanka Vlašić, mislim da na tome još moramo raditi. Ja bih se donekle nadovezao na kolegu izlagača i kolegicu koja je fantastično najjasnije da je zaključila da besplatno obrazovanje, besplatno školstvo u stvari je prosto iluzija. S obzirom na nacrt zakona o visokom obrazovanju koji je dan 19. travnja, se ne varam. Svoji se na vrlo jasnu stvar, nigdje, kao što je kolega rekao, nigdje se spominje potpuna participacija, spominje se potpuno financiranje troškova upisnine. Spominju se razine i spominju se vrste razina prava iz studentskog standarda koje definira pravilnik o studentskom standardu koje ga donosi ministar. Jasno, pored toga imamo i odluke po kojima se, to je odgovornosti koje student mora poštovati redovito ispunjavati, bar se spominje i pravo vremena. Znači, na što se prvo jednostavno spasi vodi? Ovaj zakon, to je nacrt zakona, vezuje državni proračun na jednu stvar. Da za studente koji upisuju prvu godinu preddiplomskog, tj. Prije diplomskog studija, kako je sam zapomirali, diplomskog studija, plate barem 1% od onih 60%, mislim da karikiram, to mi imam jasno mislim, ali barem 1% od tih 60% prosječne mjesečne neto plaće u Republici Hrvatskoj. Ništa drugo. Ovdje nema spomena o besplatnom školovanju. Ovo je u toj mjeri ridikul. Da mene zanima je jedna jednostavna stvar. Inače, u zakonu je privukla sam plakat koji kaže ministar laže. Da, smatram da ministar laže, samo mene zanima. Tj. Neću suditi da li on laže iz neznanja ili zato što manipulira. U svakom slučaju mislim da je nadležan sud onaj koji bi trebao procijeniti zašto se ovako obmanjuje javnost. Pominjanje termina besplatno obrazovanje vezano za nacrt zakona o visokom obrazovanju. Jedna druga stvar, također mislim da je vrlo bitno. Kaže se u članku 49. istog zakona spomenuto da visoka škola samostalno utvrđuje iznos upisnine studentu na upisanih 60 ECTS bodova. Dobro, 60 ECTS bodova, ako ispunjavate ili ne ispunjavate, je maksimalni iznos koji možete svoju školarinu, to je 49% od toga, platiti. No, nigdje se ne spominješ tko utvrđuje, to je ako se prati kontinuitet samog članka,
on utvrđuje visoko učilište, ali nitko ne utvrđuje što se događa sa 61. bodom, 62. bodom itd. Bodovi koji se prenose ili utvrđuje od vjerovatno linearnom sustavu visoko učilište, ili ovdje nije ograničeno da ministar ima pravo odrediti visinu bodova koji su prelaze granicu onih 60 ECTS bodova koji su definirani. Ništa na tih 60 ECTS bodova nije utvrđeno zakonom. I povezivač, kažem, bilo kojem kontekstu zakon, osobito iz usta odgovorne osobe koja ima će reći moju težinu sa besplatnim obrazovanjem. To je prosta laž. Mislim da bi ljudi trebali odgovarati zbog toga što rade. Nadalje, taj proizvoljni izbor visine ECTS bodova, tj. Iznosa plaćanja, prelazi 10 ECTS bodova, je nešto što može biti. Tu je mjeri proizvoljno da se na tome može kalkulirati onaj nedostatak koji u određenom sveučilištu, visokom učilištu kao sastavnici, nedostaje. I to su neke vrlo jasne kalkulacije koje mogu proizaći iz ovakvog nacrta zakona. U svakom slučaju podržavam inicijativu da se u centralni zakon odbije i krene sa neke osnovne stvari. Hvala. Kolega. Ja sam htio malo ovu spomenuti UFU u autonomiji sveučilišta. Ne znam ja nazvao UFU, ne znam jednom sustancom koja se kasnije nastavlja, jer su u autonomiju bi, kad sam čuo autonomija, ja sam određena prostorom koji određuje, neka sam ja bih nazvala nadzorni odbor. Znači, imamo ja mali zadanje u smjeru, u smjeru svojeg možemo imati autonomiju. To nije autonomija, svi više se određuju, ja bih onaj se zadao u nadzor švedskim automobilima, znači i nari i švedskim sasvim. Tako da ta autonomija u sada u sastu. Sa nadzornim odborima vidjeli smo kako stvari funkcioniraju u HEF-u, u INI. To zašto bi jedan nadzorni odbor nekakvog sveučilišta imao bilo sasvim odgovornost ili sve što se svodi na kraju nije u duhu vagare, sveučilišta više nema ili ga ima u nekim rezidencijima, a za to na kraju nisam nije kriv, ili ćemo možda nekako privatno sveučilište sponzorirano od te fonda, od biznesa i ne znam, zvone se još neki su zadnji, a su bojšće, oni će financirati zvoj sadrava koji njima treba, a vi, neka naša Hrvatska, pustite se s istosti. Zapravo ste rekli slično stvar, zašto ne bi mogli funkcionirati kad bi bilo povjerenja u one koji će ih provoditi. Međutim, sve što smo do sada vidjeli i proživjeli ovih godina, nam ne daje baš razloga za povjerenje. Ja bih se sad nešto nadezao, ono što ja znam o zapadnim sistemima. Tamo zapravo ništa nije ostavljeno nekome na povjerenje, nego je sve jasno sredstvo ovoga. Da vedemo sasvim da ništa ne ostaje na nečijoj, nekom slobodnom sudačkom uvjerenju. Dakle, sve jasno nešto precizirano, pa zapravo nikom ne preostaje ništa drugo nego da radi po točno određenim pravilima, a ne da mulja, izgovara se i šta ne. Ja sjećam da mi možemo zvučati kao veliki teoretičari zadnje, kako je mnogo zadnje. Ali, što je profesor, egzistencije, vaša duža, mama, kraća puno kao studenta, vaša kao profesora studenta i iskustva zadnjih godina pojačane aktivnosti ukriva kapitala u ovaj sektor nas sprema i nas sprema na najbolje. Tako da, kažemo, može slušati kao tebe zavere, ali mislim da ovi tekstovi koje smo pokušali izanalizirati u praksi zadnjih godina posebice, a ono što je najgore praksa u drugim dijelima javnog sektora, prvenstveno zdravstva, što smo možda najdirektni pogođeni, a da ne govorimo o nacionalnom bogatstvu, prirodnim resursima i slično, nas sprema na najbolje. Tako da ta teorija je u veliki opravdan praksa. Ali što postoje? Činjenica je da ljudi koji izabrali
završavaju neke smjerove, ne mogu i stvarno nema posla, nemaju gdje raditi, jedino što mogu je otići vani, a vani ne znam koliko smo konkurenti, to ne mogu. I zanimljivo je što vi kao zajednica, zapadnica, mislim da poduzeti. Činjenica je da je obrazovanje dostupnije, što je super i ja se s tim slažem i željela bi da da ima još više i da svatko u prilogu mjesta može studirati. Ali što za tim ljudima koji kasnije zapravo produžu svoju srednju školu na fakultetu, žive na Grbači, roditeljima, zanima me što dalje. Mislim da je to stvarno veliki problem jer ljudi ulažu u sebe i studije se i njihovi roditelji, a kasnije dalje ti isti roditelji izdržavaju. Ja mislim da sam odgovorio ovaj profesor latinskog i grčkog. Ja mi kvalificiram odgovoriti jer, vjerujte mi, ima ovaj, vrlo često se pitam zašto moji studenti se trude biti toliko dobri i zašto ih ja tjeram da budu sve bolji i bolji. I na to imam samo jedan vrlo surov odgovor. Ako se sve svodi na plaću i na radno mjesto, onda mi smo trebali, nitko od nas ne studirati ono što smo studirali. U trenutku kad smo, dakle, bili smo u jednom času na raskršću, predavnom konkretno bio je pitanje hoću li raditi nešto što će me dovesti do toga da radim u uredu i dobivam plaću, dovoljno da imam stvari koje pristojni ljudi imaju, novi auto, veći stan i takve stvari, dakle, želim li to, ili želim raditi ono što mene zabavlja. Ja sam bio u poziciji da sam mogao izabrati to drugo. Čak i kad izaberete, dakle, naravno da vam roditelji govore, dijete, trebaš imati kruh u rukama, moraš nas izdržavati jednog dana kad budemo stari i tako. Naravno da ljudi ne žive od zraka, ali ljudi ne žive niti samo od novaca, vjerovali ili ne. Ideja, to je sad možda konkretno veći problem, što mislim veće pitanje koje se postavljamo mi ovdje, već preko Vukovarske, mislim da se nitko to pitanje ne postavlja jer nemam dojam da su na feru zabrinuti za svoju sutrašnju sudbinu. Jesu i njima se poboljšao status. Da, ali oni jasno znaju šta trebaju napraviti. Oni trebaju biti bolji od svojih kolega. Oni trebaju biti dobri već kad studiraju, i onda će ih neko zapaziti, koliko ja znam, oni imaju one svoje career days i tamo dolaze oni scoutovi i onu kremu boju već sami pokupili. Ali ti ljudi će se morati postaviti jedno drugo pitanje nego što se mi postavljamo ovdje. Nije nikakvo rješenje, ali vi znate da na filozofskom prvo što naučite je da tu niste došli čuti odgovore, tu ste došli čuti pitanja. I naučite kako ćete ta neugodna pitanja dalje postaviti. Ne, to još nisam čula, ja sam plaćati ljude koji tamo rade. Činjenica je da je to javno financirano i da je to jedna od ustanova koja je škola, jedna od ustanova koja je ključna za oblikovanje svijeta kakav će biti. Samo, znate, nisam sasvim siguran da je baš akademska zajednica to sve odlučila. Ja vam mogu samo dalje reći da postoji jedna dalje taktika koja se zove izgladniti zvijere. Taktika koju preporučuju zemljama koje su u tranziciji
iz javno financiranoga u privatno financiranog. Ta taktika se svodi na ovo. Prvo, stvoriti neodrživu situaciju, onda reći da je javno financiranje neodrživo i onda to sve privatizirati. Ako želite dobiti privatne učiteljske fakultete, napravite 10 javnih, onda ćete reći da je to previše i da naravno ih ne može toliko biti i onda ih poukidate, ali zato se otvore privatne. Ako želite da ljudi u visokom obrazovanju vide samo karijeru, a da u karijeri vide samo plaću, onda stvorite atmosferu u kojoj vam završetak studija mora garantirati zaposlenje. I onda je jasno da smo svi mi profesionalci, da dolazimo ovamo da bismo stekli profesionalno znanje i da očekujemo da to znanje bude adekvatno nagrađeno. Nažalost, čak niti kada medicinu studirate, ne nađete se u toj situaciji nakon diplome, ali dobro je pitati se zašto se u toj situaciji ne nađete. Profesor, to je jedna bitna koja mislim dosta važna. Uspoređujući Hrvatsku sa zemljama u okruženju, a prije svega mislim na kolonijalnim skragom Zapadnog Balkana, mi smo u dobroj situaciji kako su zemlje u okruženju, kažem, jer tipa u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, u Bugarskoj, da ne govori na Makedoniji, Kosovo, Albaniji, situacija je ovakva, u smislu rješenja koja donose ovakvi zakoni, se već provodi zadnjih 5 pa čak i duže godina i oni su dobili od toga da u Bugarskoj se zatvorila njihova akademija za znanost i umjetnost, da dominantnu poziciju u visokom obrazovanju drže privatne sveučilišta sa kojekakvim licencama zapadnih zemalja. U Bosni i Hercegovini gdje sami je to legalizirao da neke tone razine u kojoj se otvaraju privatne sveučilišta u svakoj varoši. U Srbiji je zapravo, kad sam neki dan bio gledao pričao sa kolegama, je baš sektor DH područja tržišne komunicije znanosti najviše privatiziran. Tako da ovi zakoni, po mom mišljenju, vode ka toj praksi u kojoj će se izvršiti privatizacija potpuno javnog sektora ovim načinom metodologima koji kako je profesor opisao ovim animalističkim da se nekako izgleda i dalje ne zvije. To je bilo zadnje pitanje. Ako nema više, onda možemo završiti tribinu. Evo, hvala izlagačima. Hvala.